Dakle, Nataša Škaričić, stručnjakinja za zdravstvenu politiku, dobrodošli. Je li uistinu Kujundžić, prema vašem mišljenju, a pratite zdravstvo skoro koliko i Hrvatska postoji, najgori ministar zdravstva ikad i najgori ministar u Plenkovićevoj vladi? Ne, mislim, kako da kažem, zapravo postoji nekakav kontinuitet upropaštavanja zdravstva. I po mojoj teoriji, s obzirom na to da se u zdravstvu uglavnom politika radi po nekakvoj inerciji, odnosno upravlja se zdravstvom po inerciji koja je i prema matricama koje su zacrtane početkom 90-ih, svaki idući ministar koji dođe će vjerojatno se moći zvati najgorim, naprosto zato što zdravstvo polako propada sa ovakvom politikom. Ovdje bi možda jedino kao izuzetnu nekakvu političku situaciju mogla reći da je HDZ u ovom i prošlom ovom dok je bio Nakić, odnosno Karamarko premijer, oni imaju jedan odnos možda dodatnog ignoriranja zdravstva. Odnosno, kako da kažem, njima je najveći prioritet ta nekakva financijska konsolidacija, dakle govorimo o kompletnom proračunu i svemu. Tako da se oni, njima je, ajmo reći, zdravstvo veća rupa nasvirali nego je bila onima prije. Jel? I onda oni tu rade stvari. Iako ni SDP baš ne pamtimo po nekim sjajnim potezom. Naravno, o tome možemo Vargu nakon. Koji je išao možda u smjeru liberalizma više nego socijalne zaštite. Dakle, oni svi idu u tom pravcu. Od samoga početka, dakle, idu dva pravca. Jedan pravac je ja bih to nazvao, nikako to nije dobro nazvat privatizacijom, to je zapravo jedna neformalna, bolesna privatizacija koja je, naravno, ni ova formalna ne bi bila dobra, ali to je zapravo čisti koruptivni model. Dakle, neformalne privatizacije, dodatnog opterećenja građana financijskog, i jedan, kako bih rekla, jedna retorika o zdravstvu kao o ekonomskom balastu. Dakle, to je konstanta ovih 28 godina. Taj dug je uvijek isti. Međutim, samo ovo da dovršim. Ne, sad ću vam objasniti točno za dug. Pa da bude jasno ta priča koliko to zapravo tragikomično oko tog doljevanja i izljevanja sredstava za zdravstvo. Dakle, ovo što su ovi dodatno napravili sada je to da među ostalim ne podmiruju one obaveze koje bi iz proračuna trebali ići prema HZZO. Ali to je ono, kako da kažem, to je ona krajnja točka gdje vam jedna vlada zapravo na sve moguće načine pokazuje da ih nije briga za zdravstvo i da ih nije briga za posljedice. Jer gledajte, mora biti jasno, to bi bilo jako dobro kad ljudi slušaju priču o zdravstvu, da im bude jasno da su posljedice politika u zdravstvu nekakvi, dakle, one se očituju u preživljavanju ili umiranju. U lošim ishodima liječenja, u dobrim ishodima liječenja. Dakle, posljedice su, zdravstvenih politika su fatalne na neki način. Jel? Nije ih briga, dakle, ni za to. I to je, ne mogu reći da je on najgori, velim vam, on je naprosto jedna logična posljedica svega onoga, cijelog pravca koje sve vlade zastupaju u politici. Pitanje je zapravo, može li se uopće u Hrvatskoj biti dobar ministar zdravstva s obzirom na probleme koje postoje? Naravno da se može. Probleme koje postoje su napravili ministri i politika. To nisu problemi koji su pali s neba. To nije nešto determinirano. Sad mislim, postoje neke stvari, sad da ne idemo u detalje, ali zašto, na koji način... Dobro, nama, građanima je zapravo bitno koliko ćemo čekati na pregled i kako će biti taj pregled. Hoće li... Nama, građanima, je to bitno, ali mi građani u Italiji malo bolje razumijete o čemu se tu radi. Da. Razumijete, da bi o tome mogli, da bi mogli uopće ne možemo poći s te sebične pozicije kao ajmo se mi uključivati u zdravstvo samo onda kada ne dobijemo neku uslugu na vrijeme ili kad nas izmasakriraju ili kad ne znam što se dogodi, neka tragedija, nego zapravo od onog trenutka kada se odlučuje o zdravstvenoj politici. Na način da se, kako da kažem, da se građani uključe ne samo u način donošenja političkih odluka, nego uopće u razmišljanje o nečemu što se zove sistem alokacije resursa u zdravstvu. Premijer je jučer, braneći ministra, žestoko ga je branio od oporbenih kritika, optužio oporbu da zapravo je iskoristila smrt mladića u Zaprešiću. Nazvao je to neprimjerenim stvaranjem histerije. Slažete li se vi s tim?
Ne, mislim, kako da kažem, ja mogu reći da opozicija, a, dakle sad ovako, ja bi mogla reći da ta opozicija je meni smiješna, jer oni jednako tako su svi vodili apsolutno iste politike zdravstva i danas će vam zastupati apsolutno iste trendove u zdravstvu kao i ovi koji sada napadaju. Dakle, meni su oni s tog aspekta gledajući, meni opozicija smiješna. No, je li ovaj povod dvojben uopće? Ali što se tiče ovog povoda, nikad, po meni, nikada nije dobro da o jednoj tako složenoj politici razgovaramo preko jednog slučaja koji je k tome još i emocionalno vrlo, kako da kažem, stvara velike tenzije i tu onda mogućnost racionalne rasprave vrlo mala. Međutim, ovdje, kako da kažem, ovdje se na neki način ipak vrlo jasno pokazala brutalnost ove zdravstvene administracije. Zašto? Zato što je, dakle, kad se taj događaj rekonstruirao se relativno brzo, odmah je bilo jasno da je došlo do jedne vrlo proste, vrlo evidentne pogreške u sustavu organizacije hitne pomoći. Naime, mladić umirao na ulici i ta pomoć je došla 27 minuta nakon što je pozvana. Dakle, to je definitivno 3 puta kasnije nego bi trebalo biti. Kad vam se to dogodi, jedan odgovorni ministar u jednoj normalnoj državi kaže, gotovo je, mislim, tu se nešto mora mijenjati. Jel treba podnijeti ostavku? Apsolutno, što god, kako da kažem, to je malo poza, ali te nekakve geste da se razumije politička odgovornost su poželjne. Ali nema političke odgovornosti. Jučer premijer Plenković, samo oko ovoga da kažem, jučer premijer Plenković u Saboru govori za taj slučaj da ima urođenu srčanu manu, te da ga ne bi ni spasili. Da vam sam htjela to objasniti. Nije poanta u tome. To sam, dakle, htjela objasniti. Znači, mi smo ustanovili da je hitna pomoć došla prekasno. Apsolutno je, kako da kažem, ja sam to nekoliko puta napisala, možda malo zvuči oštro, ali to je jedna vrsta, to je malo psihopatski čak. Da vi idete spašavati jednu politički, jednog ministra i uopće vladu, jel, u cijeloj toj situaciji, znači da dokazujete da tom dečku nije bilo spasa. I oni su zapravo išli napraviti to. I oni su napravili taj jedan spin, kako da kažem, kao ajmo mi vidjeti da li iza toga stalo nekako medicinsko stanje. Gdje se zaboravilo koliko se čekalo na hitnu. Da, a to je potpuno irelevantno. Dečko je umirao, bio je jasan poziv, vrlo, vrlo jasno je čovjek koji je zvao hitnu pomoć, artikulirao da je, dakle, riječ o životnoj ugrozi. Hitna pomoć je došla nakon 27 minuta, u urbani sredinama mora doći nakon 10 minuta. Gotovo. Odlaze svi koji su za to odgovorni. A to da vi idete zapravo tražiti uzrok nekakav u medicinskom stanju tog mladića zbog kojeg je on kao i ovako onako mora umreti, pa smo mi mogli doći nakon 3 sata, to je zaista bezobrazno. To je beskrupulozno, bezobrazno, bešćutno, kako god hoćete. Nepoštovanje u osnovu njega i njegove obitelji. Stravično. Tako da, znate što, možda opozicija ovo, kako da kažem, emocionalno, s jednom emocionalnom situacijom manipulira politički, ali to kako su oni izmanipulirali takvu jednu istu situaciju, to je zaista prestrašno. Mislite na premijera i ministra? Tako, da. Kad već govorimo o toj hitnoj pomoći, što tu zapravo treba promijeniti? Evo, govori se da bismo možda trebali imati timove sa zdravstvenim tehničarima kao u Americi koji bi mogli pružiti onu osnovnu pomoć, da sad zapravo zabranjeno tehničarima i sestrama, iako znaju, zabranjeni su im nekakvi zahvati. Odmah ću nešto bi trebalo učiniti. Dakle, trebalo bi raditi evidence-based analizu, odnosno evidence-based odluke. Što se tiče reforme hitne pomoći, kao i svih ostalih reformi, svih ostalih segmenta u zdravstvu. Dakle, nikad ni jedna nije rađena na analizama i na projekcijama ishoda novih mjera koje se predlažu. Mi smo imali, mislim da je to bila 2002., 2003, nije bitno, ali uglavnom u Račanovoj vladi, mi smo lupali, ne znamo reći koje milijune u nekakve konzultantske usluge oko reforme hitne pomoći. Pa je to završilo u nekom CDU, u nekom kabinetu nekog novog ministra. Pa je poslije toga, to je bio projekt Svjetske banke, novci Svjetske banke, pa je poslije toga Darko Milinović negdje, ja mislim, 2008. ovako nekako, isto tako ulupao, ja mislim, sve zajedno nekih 80 milijuna eura u reformu hitne pomoći. A da ni u jednom trenutku
nije napravljena analiza prošlog stanja, niti projekcija usporediti što će, zapravo, što je rezultat. Tako je. Da. Niti su, dok je to, dakle, mi imamo ono work in progress, jel? Dakle, niti u tim fazama nakon što je ta hitna pomoć reformirana, niti su rađene analize da vidimo šta se ovaj, znači, neko događalo donese odluku, ona se dakle, provodi, a niko je ne ispravlja usput kad uoči upravljanje zdravstvenim nedostatke. Sustavom je na jednim dijelom politika, jednim dijelom znanost, svašta tu ima, jel? Ali, dakle, kod nas nema ničeg od toga. Niti mi znamo kakva je to kod nas politika, šta mi zastupamo, kakve stavove prema zdravstvu i zdravlju, niti se tu radi o bilo kakvoj znanosti. Kad sam gledao ove kritike koje je oporba podnijela kao 51-52 zahtjeva za smjenu ministra i vladine odgovore, jako mi je zanimljivo što skoro na svaku kritiku oporbe, vlada je odgovorila to je u planu ili radi se na tome. Pa tako, pa evo to kažu, kad govorimo o hitnoj pomoći, dakle, kritika oporbe išla da nema helikopterske i brzobrodske hitne pomoći, vlada odgovara, oružane snage Republike Hrvatske to za sad pokrivaju, a mi ćemo uzeti 35 milijuna eura iz europskih fondova i 45 milijuna još za brodice, dakle 35 milijuna za helikopter, 45 za brodice. Ja ću vam sada reći ovako. Kad ste spominjali te studije i plaćanje, dakle, planira se opet nekakvi iznosi, ali nemamo rokove, ne znamo kad. Ma nije stvar samo u tome da nemamo rokove, nego ne znamo zašto. Ne znamo ni hoćemo li dobiti od Europske unije. Ne znamo zašto, zašto baš to, niti imamo analizu kakav će biti ishod toga. Dakle, samo da nešto bude jasno. Mi smo, po pitanju zdravstvene politike, kad kažem mi, ne misli na vas, mene i tako dalje, nego misli na vladajuće, oni su potpuno needucirani, ok? Međutim, vani, postoji cijeli kilometri tekstova o tome šta koja mjera, šta donosi u zdravstvu, analize stručne, znanstveni radovi i tako dalje. Dakle, mislim, u kojem trenutku će netko taj sektor početi doživljavati upravo na taj način? Dakle, da nešto mora pročitati, znati o tome, znati koje mjere će uroditi kojim plodom i da to onda sve to zajedno mora biti i politički pokriveno, jel? Dakle, kada se predlaže neki zakon, neke promjene nekih mjera u zdravstvu. Želite reći da kod nas to uglavnom sve stihijski? Ne samo da je stihijski, nego je nedemokratski mimo zakona o procjeni učinaka propisa. Vi nemate nikad nijednu analizu koja je prije donošenja zakona koja je usklađena sa tim propisom, koji je izuzetno važan, izuzetno za kontinuitet neke politike, izuzetno važan. I druga stvar, vi u tome nemate zrno znanosti. A svi se nešto furaju na to da je to, da su jako, ne znam, Jučer smo u saborskoj raspravi imali priliku čuti i svjedočanstvo zastupnice Mosta, koje onako upozorava što se događa kad se štedi ili kad se, dakle, pruži neadekvatna zdravstvena usluga. Evo, dakle, zastupnica Ivana Ninčević-Lesandrić iz Mosta kaže da je htjela podijeliti ovo svjedočanstvo da bi pomogla drugim ženama koje su u sličnim situacijama. Ministar pak tvrdi da se tako ne radi, da je to izdvojen slučaj. Ona je sama rekla nisu krivi liječnici i sestre. Što je ovdje problem? Je li štednja, pa nije bilo anestezije ili propust nekoga? Ne, mislim, zaista bi, evo sad, da. Ovo je naravno jedna grozna priča, ja moram reći da sam ih čula strašno puno. Znači, nije izuzetak, kao što tvrdi ministar. Mislim, stanje hrvatske ginekologije je... mi smo, evo, za primjer, ja sam baš o ginekologiji pisala jako puno. Mi se, čak snimam sa Fejdinom jedan film o medicinskim pogreškama gdje se uglavnom bavimo ginekološkim slučajevima. Šta da vam kažem, mi smo jedna od tri zemlje svijeta koja je imala, recimo, skandal sa manipulacijama jajnih stanica. Mislim, zaista jedna, kako da kažem, kod nas je ta medicinska grana bila zaista moralno prilično propala. I svašta se tu događa. Zaista svašta događa. Među ostalom vidimo i kao sa prizivom savjesti vezano za odnos prema abortusu i tako dalje. Dakle, tu je zaista jedan ogroman problem. Ministar to naravno ne zna jer se pravi da ne zna jer se niko nikad ne bavi manama zdravstvenog sistema. Ali što se tiče ovog... To javno će ovako reći.
Pa nije baš. Pacijenti uglavnom šute, jel? Pa nije baš. Ja vam velim, ja sam, šta ja znam, od 2001. godine, sad zbrojite koliko tu ima godina, ja sam napisala takve stvari u hrvatskoj ginekologiji da ih se danas sama prepadnem. Prema tome, nisu to nepoznate stvari, znate, to je drugo što neko se time baš ne bavi, nego ovako kad doživine. A što tu politika može promijeniti? Evo, što tu ministar sad, može samo promijeniti? Da ovo kažem, apropo, ovoga što je saborska zastupnica rekla da to nema veze s liječnicima, to je jako u krivu. To ima jako veze s liječnicima. Jer morate znati da je zdravstveni sustav možda jedini takav slučaj, to nije samo hrvatski fenomen, nego i globalno, u kojim zapravo u potpunosti ogroman utjecaj na zdravstvenu politiku imaju liječnici i njihove institucije. Kad kažem liječnici, onda ne mislim na ljude koji rade kao obični odjelni liječnici, muče se nešto, rade s pacijentima i tako dalje, nego na velike face u hrvatskom zdravstvu, opinion makere, decision makere i tako dalje, ljude, komore, institucije, razne liječničke i tako dalje. Dakle, tu je saborska zastupnica u krivu. To, ipak je to u ovom slučaju liječnička pogreška. Nego općenito zdravstvo i liječničko leno. I zdravstvom upravljaju, zdravstvenu politiku vode liječničke institucije. Pa i ministri su nam uvijek uglavnom liječnici. Šta je u ostalom jedan od, da. Ali, dobro, moć, nekako prirodno ali gledamo, moć da. Koju liječnici imaju nad sustavom, odnosu, dakle on je potpuno tehnokratski organiziran. To učeše ovog ostalog dijela javnosti je zapravo minimalno. A je li to loše? Mislim, kažete, je to jako loše. Liječnici imaju moć na zdravstvo, pa liječnici jako jesu zdravstvo, mislim, nisu, uz ne, sve druge. Ne, to je jako loše. Uh-huh. To je jako loše. To je, i mislim, ne samo to, nego ja bih vam sad mogla dati cijeli niz povijesnih primjera, ne samo u našem zdravstvu, velim, to nije hrvatski fenomen, jer se liječnici zapravo bili glavni koji su se opirali progresivnim politikama u zdravstvu. Da, zanimljivo. Da, to je za malo, da. Ali idemo na ove još neke goruće probleme. Evo, optužuju da su liste čekanja nikad duže. Čuli smo jučer po 3 godine da se čeka na pregled. Ministar se hvali da je on uveo prioritetne liste za teške bolesnike, da je 15.000 tako obrađeno u tjedan dana ako se utvrdi, ne znam, karcinom ili neka teža bolest. Je li to napredak? Nije ništa. Liste čekanja su već, dakle, ajmo prvo početi od toga da je zdravstvo, hrvatsko zdravstvo u 21. stoljeću neinformatizirano, potpuno. Vi nemate nikakav uvid u stvarno stanje liste čekanja. Ja mogu iščitati neke stvari zato što se bavim time, ali, kad vidim kako to izgleda na stranicama HZZO-a, ali neko ko je likes ne može ništa doznati kad otvori službene stranice liste čekanja HZZO-a. Dakle, prvo one nisu transparentne, nisu informatizirane, s njima se manipulira, manipulira se u onom dijelu gdje se one prikazuju, dakle, na portalu HZZO-a, na web stranici, pardon, i one su, vrlo je teško govoriti kada je stanje sa listama čekanja bilo bolje ili lošije, po meni je to stvar nijansi. One je uvijek loše ako je netransparentno, iako ne postoji vrlo jasan sistem da se pacijent bez probijanja kroz taj sustav na neformalne načine, tako što nekoga pozna. Da, uvijek treba imati vezu da se preskoči lista čekanja. Dakle, liste čekanja su, kako da vam kažem, one su loše organizirane od samog starta. A kako to riješite? Sjećam se da je Varga uveo ona poslije podnevne preglede, pa da je pokušavao nešto na taj način. No, zapravo taj broj uvijek samo raste. Ne, dakle, prva i osnovna stvar je ovo što sam sad malo prije rekla. Dakle, to prvo mora biti transparentno o čemu se radi i je što je problem. Centralna lista i što čekanja? Je problem? Ne. I što je problem? Zašto je lista? Jer ja vas uvjeravam da kada, dakle, to nije ovako, kako da vam kažem, to nije stvar da imate sad jednu rečenicu i time smo riješili problem. Ja vas uvjeravam da je razlog zašto je lista čekanja, recimo, na internoj u Splitu jako duga, sasvim različito od toga zašto je lista čekanja na CT u KBC u Zagrebu. Razumijete? Dakle, tu treba napraviti taj sistem listi čekanja treba napraviti transparentnim da bi rekli to su neki različiti. Načelno mogu reći da je sasvim sigurno nešto što treba odmah zaustaviti neovisno o toj detaljnoj analizi je
nekontrolirani dvojni rad liječnika. To odmah, to smo znali, ne samo empirijski dvojni rad liječnika, dakle aha, privatno i u javnim pa, ustanovama. Pa to sam ti baš dakle, pitati. To smo, ne samo da znamo kako to, dakle da smo empirijski mm-hmm. vidjeli kako to funkcionira u Hrvatskoj, nego to znamo kao činjenicu iz proučavanja svih sustava zdravstva u svijetu, jel? Da će kada na ovaj način omogućite liječnicima dvojni rad, u privatnim i javnim klinikama, a kad kažem ovaj način, onda mislim nekontroliran, mm-hmm. bez kadrovskih, rješenih kadrovskih i vremenskih normativa u bolnicama i tako dalje, da ćete dobiti drenažu pacijenata u privatni sektor. Pa, pogoduje li se zapravo s ovim sve dužim listama upravo privatnicima? Jer ako dobijete pregled za 3 godine, naravno da ćete otići privatniku. Kolega, da se vratim na ono što sam malo prije rekla, da liječnici imaju ogromnu moć u uređivanju, zapravo u modeliranju zdravstvene politike. Pogoduje se liječnicima. Pogoduje se liječnicima. Koji pritom rade privatno. Koji pritom rade privatno. Da. Jako ih puno rade privatno. Nešto malo o željama našeg ministra. Najavljuje dakle dječju bolnicu u Blatu, da će izvedbena studija biti za to. Zauzima se za nacionalnu sveučilišnu bolnicu kao krovnu instituciju u bolničkom sustavu. Jesu li to realni izvedivi projekti? Prema vašem mišljenju. Bespotrebni su. Mislim, što ja ne znam zašto bi neko pucao na to. Znate šta je dobro, to? Dobro, dječja bolnica je potrebna. To već dugo se planiralo. To je, dječja bolnica je jedna stvar, ali sad se mislim... Nacionalna sveučilišna bolnica kao krovna institucija u bolničkom sustavu. Gledajte, mi smo što bi to uopće bilo? Ne znam. Mislim, to je... Mi smo 2001. ulupali, 2001. ili druge, sad ne mogu sad više, ne pamtim toliko detaljno sve te stvari u povijesti našeg zdravstva, ulupali silne novce u projekt Češalj na Rebru, gdje neke dvorane još uvijek kirurške zjape prazne i sad na jedan put neko se sjeti da bi ispravljao greške iz Jugoslavije i renovirao, odnosno dogradio bolnicu u Blatu. Mislim, to je apsurdno. Neka mi neko pokaže analizu i u kojoj stoji jedan razlog da je tako nešto naručena izvedbena studija. Ma to je, gledajte, to neko će zaraditi na konzultantskim uslugama kao što se milijun puta do sada događalo, a za to vrijeme jedno 10-15 hrvatskih bolnica uopće ne izvršava ono što bi trebalo izvršavati prema HZZO-u. Jednako toliko bolnica vam ima limite točno da isplati plaće svojim zaposlenicima, nešto sitno za režije. Mislim da ne nabravim jer nemamo mi toliko sati i na mjeseci. Na kraju bih da... svakako htio samo da prokomentirate sve veće iseljavanje liječnika i zdravstvenih radnika i što tu zapravo država čini, što može učiniti da ih zadrži. Mislim, to je potpuno logična posljedica ulaska u Europsku uniju, da će svi oni koji imaju koji imaju takve kvalifikacije, dakle to su i koji su tako traženi na tržištu, znači liječnici, IT-evci i tako dalje, da će odlaziti tamo gdje su im plaće, ne znam, 3, 4, 5 i tako dalje, tisuća eura. To je potpuno prirodna posljedica toga. Hoćemo li mi uvoziti onda liječnike? Ne, a osim toga ja ne mislim, nema zapravo ni jednog objektivnog pokazatelja da za tim ima potrebe. Ja vam moram reći da je mit o nedostatku liječnika u Hrvatskoj zaista mit. Mi imamo nešto malo manje, imamo manje liječnika, malo manje od prosjeka Europske unije, imamo ih recimo više od Velike Britanije. I inače je veza između dostupnosti zdravstvene zaštite i zdravstvene usluge i broja liječnika, to ne drži vodu baš previše.